Naš život je zbroj naših misli. Mi smo gdje jesmo, jer je to ono što stvarno želimo ili osjećamo da zaslužujemo biti, htjeli mi to priznati ili ne. Svatko od nas mora živjeti od plodova svojih misli u budućnosti, jer ono što mislimo danas, sutra, sljedeći mjesec, sljedeće godine će oblikovati naš život i odrediti našu budućnost. Mi smo vođeni snagom svoga uma. Znate one ogromne kamione što utovaraju i nose na tone i tone šljunka i zemlje, nevjerojatne mašine. Za tim kamionom u jednoj maloj kabini na vrhu sjedi čovjek koji drži komande i njime upravlja. Sličnost tog ogromnog stroja i čovjekovog uma je nevjerojatna. Da kojim slučajem vi sjedite za komandama tako jednog ogromnog izvora energije, da li biste prekrižili ruke, udobno se zavalili u sjedište i pustili da se kamion sjuri u kakav najbliži jarak? Ili biste pak držali obje ruke na komandama i usmjerili tu moć i snagu u pravcu nekog konkretnog vrijednog cilja? Na nama je, mi smo u ulozi vozača. Zakon koji nam omogućava da uspijemo je mač s dvije oštrice. Mi moramo kontrolirati naše misli. Isti zakon koji nam omogućava da živimo životima uspješnih i sretnih, da uživamo u svim stvarima o kojima smo oduvijek maštali. Isti taj zakon nas može pustiti, što se kaže, niz slivnik. Sve je u načinu koji u praksi primjenjujemo, za dobro ili loše. To je najčudnija tajna. Platite cijenu uspjeha tako što ćete postati osoba koja želite postati. To nije ni izbliza tako teško kao što je teško živjeti neostvareno i bezuspješno. Od momenta kada se odlučite za cilj na kojem ćete raditi, vi automatski postajete uspješna osoba. Vi ste onda u grupi rijetkih ljudi koji znaju kuda idu, koji znaju gdje su se zaputili. Od svakih 100 ljudi vi spadate u njih 5. Nemojte se u ovom trenutku previše opterećivati ni brinuti o tome kako ćete uspjeti ostvariti cilj. Ostavite to u potpunosti nekim silama koje su veće od nas samih. Sve što trebate znati je da znate gdje ste se zaputili. Odgovori će se sami po sebi nametnuti po vlastitoj volji i u pravo vrijeme. Počnite danas, jer nemate što izgubiti, ali zato imate mogućnost živjeti život koji ste oduvijek željeli. Evo plana. U narednih 30 dana, mjesec dana, korak po korak pratite ovaj plan djelovanja sve dok ne ostvarite svoj cilj. Prvo, uzmite jednu karticu, veličine vizit kartice ili bankovne kartice i na njoj zapišite 2 stvari. Prva, što je to što želite više nego bilo što drugo? I druga stvar, zašto to želite? Jako je važno napisati razlog, jer će vas upravo taj razlog iznova podsjećati zašto cilj koji ste sebi odredili ima smisla. Jedno bez drugoga ne može. Upišite neki cilj, a odmah ispod njega upišite i razlog. To može, na primjer, biti više novca. Možda biste željeli udvostručiti prihode ili zaraditi točno određenu sumu. To može biti stan ili kuća, može biti i određeni uspjeh u poslu ili određena pozicija, partner ili harmonija u obitelji. Upamtite, to mora biti samo jedan precizno definirani cilj. Ovu karticu ne treba pokazivati nikome, ali je uvijek nosite sa sobom tako da je možete više puta u toku dana pogledati. Dok je promatrate, razmišljajte o njoj na vedar, opušten, pozitivan način.
Svako jutro kada ustanete imat ćete jasan razlog zašto nešto radite, zašto ustajete iz kreveta, zašto živite. Gledajte u karticu kad god vam se u toku dana ukaže prilika, a posljednji put obavezno prije nego zaspite. Dok gledate u karticu, ponavljajte u sebi: postajem ono o čemu razmišljam. A pošto ćete aktivno razmišljati o svom cilju, shvatit ćete da ste mu sve bliži, da će se on uskoro ostvariti. Vi ste već na putu da ostvarite vaš cilj onog trenutka kada ga zapišete na tu karticu i počnete razmišljati o njemu. Druga stvar. Prestanite razmišljati o strahovima, o svemu što vas plaši. Svaki put kada vam strašna ili negativna misao padne na pamet, istog trenutka je zamijenite mentalnom slikom vašeg pozitivnog i vrijednog cilja za koji se borite. Bit će trenutaka kada ćete pomisliti da odustanete. Razlog za to leži u tome jer je ljudskom biću lakše misliti negativno nego pozitivno. Zato je samo 5% uspješnih. Morate odmah sebe svrstati u tu grupu. Ponašajte se kao da je nemoguće da ne uspijete. Bez obzira kakav ste cilj postavili, ako držite svoj cilj svaki dan ispred vas, čudit ćete se novom smislu života koji ste pronašli. Treće, vaš uspjeh će se uvijek mjeriti po kvaliteti i kvantiteti usluge koju pružate. Većina ljudi će reći da želi zaraditi novac, a da ne mora primjenjivati ovaj zakon. Svi mi moramo zaraditi novac. Oni koji traže nešto za ništa ne uspijevaju. Uspjeh nije rezultat umijeća pravljenja novca. Zarađivanje novca i stvaranje profita je rezultat uspjeha, a uspjeh je u direktnoj proporciji s uslugom koju pružamo. Većina ljudi ovaj zakon tumači potpuno naopako. To je isto kao kada biste stali ispred kamina i rekli mu: prvo ti mene zagrij, pa ću ja onda tebi dati drva. Koliko ljudi poznajete ili koliko pretpostavljate da ih ima koji baš imaju takav pogled na život? Milijuni ljudi tako razmišljaju. Moramo staviti drva u peć ako želimo toplinu. U prijevodu, prvo moramo nekome biti od koristi, isporučiti mu određenu uslugu kako bi mogli očekivati novac za uzvrat. Nemojte se opterećivati novcem, misliti o tome kako ga nemate, jer je to potpuno pogrešan put koji će vas odvesti u suprotnom smjeru. Budite od koristi, izgrađujte, radite, sanjajte, stvarajte. Uradite upravo ovako i uvjerit ćete se da nema granica ka prosperitetu i bogatstvu koji će doći do vas. Važno. Ne započinjite ovaj plan djelovanja sve dok ne donesete odluku što želite postići i obećajte sebi da nećete odustati. Ukoliko ne uspijete u toku prvih 30 dana, odnosno ako uhvatite sebe da ste svoj preokupirali velikim brojem negativnih misli, jednostavno počnite ispočetka primjenjivati ovaj plan sljedećih 30 dana. Postepeno kod vas će se početi stvarati jedna nova, prelijepa navika koja će vas s vremenom svrstati u grupu od 5 od 100 ljudi, u grupu ljudi kojima je nemoguće moguće. Iznad svega, ne brinite. Briga za sobom neminovno nosi strahove, a strahovi vam vezuju ruke i čine vas nemoćnim. Strah vam ubija samopouzdanje i vjeru da ćete uspjeti ostvariti ono što ste zacrtali. Jedina stvar koja može izazvati zabrinutost kod ovog plana je ta što ćete svoj mozak opteretiti time kako ću uspjeti. Uporno ćete pokušavati smisliti kako ćete matematički dostići svoj cilj.
A sve što u stvari trebate napraviti za otkloniti ovu zabrinutost je da svaki dan držite svoj cilj ispred vas, na onoj kartici, i promatrate ga vedrog duha i s optimizmom. Sve ostalo će se samo po sebi rješavati. Vrata i putevi do cilja će se sami otvarati. Snaga vašeg uma i moć aktivnog razmišljanja će uraditi svoje. Vjerujte u sebe i uspjet ćete, jer Bog ne stvara bezvrijedna bića, svatko je unikat. Primijenite ovaj plan djelovanja od 30 dana, a onda ga ponovite, zatim ga opet ponovite. Svakim novim ponavljanjem ovaj plan će postajati dio vas, sve dok se jednog trenutka ne budete zapitali kako ste ikad mogli živjeti na neki drugi način. Počnite živjeti ovim novim načinom života i vrata izobilja će se otvoriti i preliti vas bogatstvima o kakvim ste do sada mogli samo sanjati. Novac, da, ali ono što je puno važnije, imat ćete svoj unutrašnji mir. Bit ćete osoba koja vodi miran, radostan, uspješan i ispunjen život. Počnite danas, jer nemate što izgubiti, ali zato možete početi živjeti život. Život kakav ste oduvijek željeli. Ako vam se svidio ovaj sadržaj, pretplatite se na naš Atma kanal. Ne zaboravite kliknuti na ikonu zvona kako ne biste propustili nijedan novi video.